Dozvolite da počnem tako što ću kolegicama novinarkama čestitati dan žena. I ova izjava zapravo je fokusirana na to. Znači na 8. mart, 8. ožujak, kako god želite. Želimo čestitati svim građankama Hrvatske njihov dan. I umjesto cvijeta želim vam dati nešto drugo. Želim vam dati jednaku plaću za jednaki rad, pravo na izbor, bolji omjer privatnog i poslovnog, jednako podjelu kućanskih poslova, društvenu skrb, sigurne ulice, zaštitu od nasilja i povjerenje. Nažalost, vladajući nisu tu uvijek s nama na istom brodu, što se kaže, na istom čamcu, oko ovoga. No, nadamo se da će se i to promijeniti. Naša poruka je, drage kolegice, drage novinarke, drage građanke, želimo vam sretan Međunarodni dan žena. Ne zaboravajte niti jedan dan u godini da ste važna, da ste snažna i da možete postići puno uz malo podrške i malo hrabrosti. Nemojte se nikad zadovoljiti mrvicama i budite svjesni svoje vrijednosti. Ne samo 8. ožujka, nego svih 365 dana u godini. A ravnopravnost počinje od svakog pojedinca, od svakog političara, od svakog građana. I mi u Klubu Socijaldemokrata smo ponosni što je na čelu našeg kluba žena, a što je u vodstvu kluba jednak omjer žena i muškaraca. No, ovo su neke simbolične stvari, mi naravno na tome nestajemo, a što konkretno radimo, što konkretno pokušavamo napraviti kako bi pridonijeli ravnopravnosti spolova u Republici Hrvatskoj, reći će vam moja kolegica Ponosi. Hvala doma, dobar pozdrav svima. Dakle, iskoristila bih priliku da kratko rezimiram sve ono što Klub Socijaldemokrati rade i radili su i planiraju raditi kako bi doprinijeli postizanju ravnopravnosti spolova u Hrvatskoj. Prošle godine, već nakon prvog slučaja femicida, pisali smo prijedlog izmjene Kaznenog zakona kako bi se femicid uvrstio kao kazneno djelo, zasebno kazneno djelo u zakon. Glatko smo odbijeni. Pisali smo otvoreno pismo predsjedniku Vrhovnog suda kako bi se promijenila sudska praksa u slučajevima kažnjavanja rodno osnovanog nasilja, jer jedino Vrhovni sud može mijenjati takvu sudsku praksu. Međutim, nemamo apsolutno nikakvu reakciju ni od strane Vrhovnog suda. Zazivali smo nebrojeno puta Ured za ravnopravnost spolova Vlade Republike Hrvatske da se donese nacionalna politika za ravnopravnost spolova koja je kasni 7 godina. Umjesto nacionalne politike dobili smo nacionalni plan koji naravno kao takav dokument ne mora proći raspravu u Hrvatskom saboru i koji naglašavam ne predstavlja apsolutno nikakvu učinkovitu strategiju za borbu za ravnopravnost. Kad govorimo o simboličnim gestama, predlagali smo upravo prošli tjedan povodom 8. marta da se u Hrvatskom saboru jedan od salona nazove imenom Savke Dapčević Kučar, jer su svi ostali saloni, izuzev novinarske sobe, nazvani imenima muških heroja i ličnosti iz hrvatske povijesti. Bili smo dosta umjereni u tom zahtjevu, nismo tražili nikakva avangardna imena, nismo tražili nikakve ideološka spominjanja, jer smo htjeli dati prijedlog kako bi trebao biti prihvatljiv svima. Jednako smo tako postupali i kad smo pisali zakon o pobačaju koji nije bio niti blizu onoliko avangardan koliko bi bio da smo mi u poziciji donositelja zakona, nego smo pisali nešto što bi trebalo biti prihvatljivo svima, ali bez obzira na to Vlada uporno odbija svaku inicijativu koja dolazi od oporbe, bez obzira koliko ona zaista imala meritum. Takli smo se i u zakonu o radu koji se donosio, davali brojne amandmane, ne bili bio pravedniji prema ženama na tržištu rada, ništa od toga nije prihvaćeno. U izradi nam je zaključak kojim bi se Vlada obvezala u sustav školstva uvesti i zakon i predmet o seksualnom obrazovanju u skladu sa službenim mišljenjem Republike Hrvatske o jednoj od europskih direktiva, jer naime naša Vlada je na razini Europske unije puno liberalnija nego što je na razini same države. Tako da ono što tamo govore da oni bi ih napravili, to konačnici i u stvarnosti u Hrvatskoj ne rade. Akcijski planovi koje svako državno tijelo mora imati, tako i ministarstva, sva o postizanju ravnopravnosti spolova u većini ministarstava ne postoje. O tome smo pitali Vladin ured za ravnopravnost spolova da nam točno pobroji
tko ima, tko nema, 3 tjedna mi već nismo dobili odgovor od njih na to pitanje. Srećom imamo pitanja iz odgovora na zastupnička pitanja samih ministarstava. Radimo puno i na suradnji sa NGO-ovima, na suradnji sa pravobraniteljicom za ravnopravnost spolova, predlažemo, nudimo inicijative, zakonske izmjene, međutim sve to ne pada na plodno tlo. Onaj tko se mora pokrenuti je Vlada Republike Hrvatske, jer u njihovim je rukama i moć i mogućnost da naprave nešto više od deklarativnog po pitanju postizanja ravnopravnosti spolova u Hrvatskoj. Da nam se ne dešavaju situacije da gledamo puzavce na glavnim trgovima u hrvatskim gradovima kako čiste podove, zazivajući na neravnopravnost. Da nam se ne dešavaju situacije da u Saboru, u sabornici doživljavamo seksističke ispade, pa onda opet kao prvi jedini klub mi imamo kodeks, ne kodeks, pričam se, pravilnik o postupanju u slučajima seksualnog uznemiravanja i nasilja i pozivamo Hrvatski sabor da napravi to isto, da bismo u konačnici dobili nekakav kodeks koji je kamenica koji se uopće ne osvrće na problem seksizama u hrvatskoj sabornici. Potrebno je da oni koji imaju moć u rukama reagiraju, a mi ćemo kao oporba nastaviti se boriti, nastaviti osvještavati, nastaviti upozoravati na probleme. Sretan vam 8. mart, mora nam i dalje biti bolje.